Ćao svima, dobrodošli na moj kanal Najbolji recepti Seida. Danas ću da pripremam kolač sa sirom. I idemo s pripremom. Za koru mi je potrebno jedno jaje, 200 g šećera. Tu ću umutiti. Dodat ću 200 g maslaca i umutiti. Dodati jedan vanilin šećer. Dodat 40 g kakao. Dodala sam brašno i dodat ću jednu kaškicu praška za pecivo. Koristit ću kalup 28 cm. Prethodno sam kalup premazala maslacem i posula brašnom. Stavljam koru, ivice su mi popucale, ali ništa strašno, tu nek vas ne brine. Samo lagano utisnite na ivice kalupa, ostatak tijesta ostavit ćemo za poslije. Kompletan kalup sam obložila smjesom za koru. Dok pripremam fil, kalup ću ostaviti u frižider 10 minuta. Sad ću da pripremam fil, 150 g šećera, jedno jaje ću umutiti. U 120 ml dodat ću jedan puding od vanilije i dobro izmiješati i sipati u smjesu. Dodala sam 100 ml ulja i jedan vanilin šećer. Sam sve dobro umutila, dodat ću 500 g nemasnog domaćeg kravljeg sira i 175 g krem sira, ja ću koristiti Filadelfiju. Smjes ću sipati u kalup. Sa ivica kalupa sam skinula višak smjese i sad ću da pravim gornju koru.
Evo, spremno za peći. Prethodno sam zagrijala rernu na 200 stepeni, smanjit ću na 180 i peći tačno 40 minuta. I evo je pečena. Pekla sam je tačno 40 minuta i super izgleda. Ostavit ću da se ohladi, pa zatim rezati. Kolač sa sirom je gotov. U opisu videa napisat ću detaljan recept. Pa do sljedećeg videa ja vas puno pozdravljam i želim vam svako dobro. Ako vam se sviđa video, pretplatite se na moj kanal. Ćao!